Čuli smo dakle kolegu Pančića, moja gošća je zastupnica stranke Centar, gospođa Puljak. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, kaže premijer Plenković vezano za ovaj slučaj i različite aspekte, počevši od ekspresne obnove stana pa do toga na koji način je definirana veličina stana, da je gospodin Frka Petešić izložen harangi. Pa evo, vidjela sam, kao što ste sami rekli, nije uopće nervozan, a zapravo je prštao nervozom na ovim presicama u posljednje vrijeme, jer očito ga boli li sve ove informacije. Dakle, stvari nisu zapravo čiste. Od ove obnove, čini mi se, veća je afera i ono što treba razjasniti, to pravo na državni stan, jer to da netko da ostvari pravo na državni stan, odjavi se s jedne adrese, pređe na neku drugu adresu kako bi dobio stan, je zapravo vrhunski skandal. I da smo u iti malo uređenoj državi, da smo u državi kakvu želimo, ili kakvo je onih 400 tisuća ili ako hoćete milijun stanovnika otišlo iz Hrvatske u takva neka uređena društva, gospodin bi davno sam dao ostavku. Pritom, da se razumijemo, prema svemu što do sada znamo, gospodin Frka Petešić se pažljivo kretao u zakonskim okvirima cijelo vrijeme, ali kao što reče jedan kolega na konferenciji za medije, tu je i pitanje primjera koje dužnosnik, i to visoki državni dužnosnik, daje ako vuče poteze koji uključuju prebacivanje prebivališta na udaljeni jadranski otok kako bi se dovelo u potencijalno bolju poziciju. Da, kako bi se ostvarila osobno nekakva korist. Ja? Dakle, točno, od visokih dužnosnika očekujemo nekakve etičke, moralne standarde da pokazuju primjerom drugima ili kako se treba ponašati i kako ne koristiti svoju situaciju da dobiješ nekakvu osobnu korist. Ja? Dakle, evo, ovdje smo vidjeli, ja stvarno sama osobno evo, znam sve informacije koje su tu u medijima, jako je sporno gdje je njegova obitelj, zašto je prijavio onda četiri osobe, zapravo četvero člana obitelji, ako već ta obitelj živi u Zagrebu, zašto je on iz Zagreba odlazio na taj otok i prijavio se u Sali. Dakle, je li sve to razlog samo da bi dobio na korištenje državni stan, je li sve to na neki način treba razjasniti. To nije nikakva haranga, to su uredna i pitanja koja treba postavljati, trebaju postavljati medije, prije svega da bi se građani zapravo uvjerili i vratili ono povjerenje u institucije. Često o tome govorimo posljednjih dana, da su izgubili povjerenje u sve institucije ove države, povjerenje općenito u politiku i političare, ali evo zašto gube povjerenje upravo zbog ovakvih slučajeva. Ja bih se ipak nakratko vratio i na sam moment obnove tog stana koji smo pratili proteklih dana. Dakle, doista u ovoj situaciji tvrtka Državne nekretnine bila je nevjerojatno ekspeditivna. Dakle, mjesec dana nakon potresa raspisan je natječaj za obnovu samo tog stana i pratili su najbrži mogući ritam drugih stanara koji su zaključili da ne žele čekati državu jer nema šanse da im država u nekom razumnom roku pomogne i odlučili su sami svojim novcem sve završiti. U isto vrijeme mi svjedočimo i jučer u našem programu smo mogli vidjeti građane grada Zagreba koji su u situaciji da obnova njihovih zgrada je kasni ili je blokirana zbog te iste tvrtke koja ovdje pokazala ekspeditivnost mjesec dana nakon potresa. Pa točno, evo, mogu samo ponoviti, evo sve što ste naveli je pod znakom pitanja, ali zašto se to događa u jednom slučaju. Opet govori građanima da postoje opet nekakve privilegirane, ako ću reći i kaste nekakve, kod kojih procedure idu puno brže nego za sav običan, je li, u navodnike, običan svijet. Sama obnova ovdje, ako mogu tako i reći, možda se nije ono u početku činilo da je nekakav problem. Ljudi su shvatili da po ovom zakonu o obnovi neće nikad dočekati tu obnovu. Organizirali su se sami, organizirali sami obnovu svoje cijele zgrade. Jedan od tih stanova je Državna nekretnina. Ne bi ništa bilo sporno ili da se to kompletno ta zgrada obnovi. Ali evo, kako su mediji našli da su Državne nekretnine u ovom slučaju bile jako ekspeditivne na usluzi ostalim stanarima i sa svom dokumentacijom, dostavili je na vrijeme i tako dalje u odnosu na nekakve druge slučajeve. Postavlja se zaista pitanje je li ovo zaista stvar da su neki privilegirani u odnosu na druge. Premijer Plenković malo prije na konferenciji za medije čitavu ovu priču stavlja u kontekst niza afera
koje su uglavnom mediji otkrivali posljednjih mjeseci, a koje on opet naziva pokušajem demontiranja institucija. Kaže, nebitno je jesu li argumentirane kritike ili ne, on tu vidi sustavno demontiranje. Pa to je ona stara priča, ubite glasnika, kill the messenger. Dakle, nemojmo govoriti o sadržaju tih afera, nemojmo govoriti o meritumu, nego ajmo malo o novinarima koji su to istražili, kako su novinari došli do tih podataka, zašto su došli, koga ciljaju i tako dalje. Dakle, one, ja bih rekla, urote teorije, urote i zavjere, a zapravo na niti jedno pitanje ni mediji, ni građani nisu dobili odgovor u svim tim aferama do danas. Ja sam upravo zato i jučer i na aktualnom prijepodnevu dobila sam priliku da postavljam pitanje premijeru Plenkoviću. Međutim, evo, nabrojila sam niz afera. Na kraju sam jednostavno rekla, znate šta, evo, neću postavljati pitanja, odustajem od zastupničkog pitanja, evo da ne bi ni mene optužio da nisam možda, da ja demontiram isto tako državu. Dakle, niz afera od HNB-a, od toga ja sam čak uključila, evo, ako ste i primijetili, inflaciju doktorata na Ekonomskom fakultetu u Osijeku, pa evo sad i ove obnove nema, a on evo cijelo vrijeme drži se ko pijan plota i drži ministra kojemu je jedini, najvažniji zadatak bio da ta obnova se pokrene, nije se pokrenula. Dakle, evo, cijeli niz afera, ja bih rekla, čak i za nove godine u ova dva tjedna. Prije što pređemo na pitanje ministra Horvata, vi dolazite direktno sa sjednice saborskog odbora za financije koji se danas bavio aferom HNB, odnosno sumnjom da je niz dužnosnika trgovao povlaštenim informacijama ili potencijalno zloupotrebljavao svoj položaj, a u kontekstu toga onda imamo i recentni primjer trgovanja obveznicama gospođe Švaljek, kao i pitanje guverneru Vujčiću, ne samo zbog njegovog osobnog eventualno trgovanja, nego i zbog propusta nedefiniranja pravila igre, ako to tako mogu reći, unutar HNB-a. Točno. Dakle, trećina članova odbora za financije zatražila je, među njima i ja, zatražili smo dakle održavanje tematske sjednice sa ovom temom, je li afera HNB-a, i tražili smo da na sjednicu dođe i guverner i zamjenica guvernera gospođa Švaljek da razjasne ovu cijelu situaciju. Zatražili smo i očitovanje HNB-a. Danas smo imali sjednicu da konačno definiramo kad će biti ta tematska sjednica, koga ćemo sve pozvati, na to koja ćemo izvješća sve zatražiti. Danas je evo dogovor da ta sjednica bude u roku 8 dana, za 8 dana sljedeći, dakle četvrtak. Zatražit ćemo evo novo očitovanje od HNB-a. Mi smo danas dobili jedno očitovanje od HNB-a, međutim, kako je izdano 14. siječnja, u međuvremenu se još novih informacija je izašlo u medije, zatražit ćemo dakle novo očitovanje sa svim tim podacima i sa predstavnicima HANFA-e i njihovim podacima SKDD-a, dakle svi oni zainteresirani dionici u cijelom ovom slučaju, želimo ih na ovom odboru. Tko će se biti pozvan iz HNB-a na tu sjednicu za 8 dana? Dakle, guverner. To je znači sljedeći petak? Mislim da je sljedeći četvrtak, čak za četvrtak je 7 dana. Bit će pozvani guverner, zamjenica guvernera, ravnatelj HANFA-e, mislim da će možda neko čak iz SKDD-a biti pozvan, tako da evo, svi zainteresirani i dionici uključeni u ovo će doći pred odbor sa svojim podacima. Kako vama djeluje ovo očitovanje koje ste dobili sada od HNB-a? Naime, i guverner Vujčić očito najviše problema ima s time da je netko saznao za ova trgovanja. Naime, u priopćenju, odnosno očitovanju, piše da sve upućuje na ozbiljnu operaciju. Imali smo i prije toga Zorana Milanovića koji je govorio o tome da on smatra da je počinjeno kazneno djelo. Interesantno, nije prepoznao možda zviždača koji je želio upozoriti javnost na problematične, neetične ili neke druge poteze. Pa to je opet skretanje sa teme. Dakle, opet skretanje, kao što sam rekla, na ono ubite glasnika. Skretanje teme na zviždači, na one koji su otkrili te podatke, a ne govorimo o tome što ti podaci znače. Dakle, oni znače da su dužnosnici Centralne nacionalne banke trgovali dionicama i vrijednosnim papirima banaka koje nadziru. To je možda i vjerojatno će se i pokazati, ja sam čak i uvjerena da će se pokazati da je u skladu sa zakonima, jer su to radili prije nego je donesen zakon o HNB-u koji će to zabranjivati visokim dužnosnicima i tako dalje.
To su radili dok su bili dužnosnici zamjenik guvernera, gospođa Švaljek je bila u savjetu HNB-a, dakle već su bili dužnosnici. Te stvari su radili možda u skladu sa zakonom, ali je vrlo upitno je li to etično i moralno. Dakle, zdrav razum sam nalaže da ako nadgledate neku instituciju, da onda nećete trgovati, nećete biti u posjedu dionica i vrijednosnih papira, te tvrtke koju nadgledate, je li imate prednost u odnosu na druge? Još jedno pitanje, meni se čini tu interesantno, kad slušamo argumentaciju prije svega gospođe Švalje, koja je ipak bila spremnija više nastupati u odnosu na guvernera, ali guvernera, oni svi kažu pokažite taj potez koji smo povukli u korist banaka. Međutim, čini mi se da kada je u pitanju HNB kao regulator, puno je važnije postaviti pitanje je li možda HNB propustio povući neki potez, neku sankciju prema bankama koje je trebao zbog nekog neprihvatljivog razloga. Sjetimo se samo primjera da upozorio jučer odvjetnik Hrdalo u našem programu da u 2018. i 2019. nije bilo ni jedne sankcije bankama, a to je period kada su bujala ova prešutna prekoračenja koja su onda na kraju svi prepoznali kao problem. Točno. Ja sam već jedan put objašnjavala, dva su problema. Dakle, HNB svaki dan, dakle dnevno, dobiva podatke, detaljne podatke o financijskom stanju banaka. Do nekog sata ujutro svaka banka je dužna dostaviti izvješća o nizu detaljnih podataka HNB-u. Dakle, to je jedan vid problema. Oni imaju, prije svih ostalih investitora, imaju podatke o tome kakvo je financijsko stanje neke banke, banke koje nadziru. Dakle, to je već samo po sebi povlaštena informacija. Drugi par problema je da upravo zato što imaju te detaljne informacije mogu znati da postoje nekakvi problemi u nekoj od banaka, da će potencijalno, ne znam, vrijednosti dionica te banke pasti, obveznica itd. I onda mogu iskoristiti takvu informaciju da zaštite svoju investiciju na način da ako i naiđu na nekakve nepravilnosti, neće postupati kako to ne bi ugrozilo njihovu investiciju. Odvjetnik Hrdalo jučer još jedno pitanje postavlja. On kaže, banke vrlo rijetko izdaju obveznice jer u principu imaju više nego dovoljno kapitala i on postavlja pitanje jesu li bankarske obveznice način da ih prodate nekome kome se želite zahvaliti jer to je prilika da on bude uključen u neki lukrativan posao, a da stvar bude još interesantnija ako izdajete obveznicu, čak i ta kamata na obveznicu iz perspektive banke je porezna olakšica. To je, oko obveznica stoji nekoliko pitanja. Prvo je pitanje zašto je Erste banka u to doba izdavala obveznice? Jer su bili u nekim problemima, trebalo im je ili nekakvog kapitala. A onda druga stvar, tu imamo visoke dužnosnike, javne osobe koji imaju utjecaj u našem društvu, koji onda ulažu, evo gospođa Švaljak, 2,5 milijuna kuna ulažu u obveznice te banke. To je onda poruka i drugim nekim investitorima. Evo, ako vjerujete Sandri Švaljak, znači možete se i vi upustiti u takav posao, a to je onda na kraju krajeva i direktan utjecaj na tržište. Dakle, nije svejedno kad Ivo Ivić kupi 2,5 milijuna obveznica ili neka javna osoba. Dolazimo na samome kraju do ministra Horvata. Oporba, dakle, kreće, odnosno dio oporbe, da budem precizan za sada, kreće u pokušaj njegovog opoziva. Premijer Plenković kaže on ima našu podršku. Međutim, recimo, gospodin Hrebak danas nije bio baš tako izričit, odnosno nije dao neuvjetnu podršku Horvatu. Pa evo, činjenica je, svi govorimo, dvije godine su prošle, gotovo dvije godine od potresa u Zagrebu. Ima li obnove? Nema obnove. Što je bio jedini, najvažniji zadatak ministra graditeljstva? Da ta obnova krene. Koliko su obnove do danas napravili? Ništa. Dakle, već smo sada u situaciji da ministar nije ispunjavao svoju funkciju, nije ispunjavao svoj zadatak. Mi smo čuli jučer od gospodina Hrebaka da je nedavno, evo, jučer prekjučer bio sastanak koalicije na kojemu su oni dali konkretne zadatke ministru. To drugi put. Znači, on je do sada već imao konkretan zadatak kojega nije ispunio. Samim time da je gospodin Plenković i premijer takav lider kakav želi biti, čovjek nije ispunio svoj zadatak, mora otići. Rokovi, odnosno hodogram koji vi očekujete i čiju podršku u oporbi možda ne očekujete, to je interesantno.
Pa ne vjerujem da će biti nekoga možda iz oporbe da neće podržati ovaj prijedlog. Dakle, kreće se u skupljanje potpisa sljedeći tjedan, u pripremu samog zahtjeva, obrazloženje samog zahtjeva do kraja tjedna i sljedeći tjedan će se prikupljati potpisi. Ja zaista ne vjerujem kad se pročita to obrazloženje da će iko iz oporbe, a evo vidjet ćemo šta će biti sa gospodinom Hrebakom, hoće li podržati taj zahtjev. Puno hvala za danas. Marijana Puljak, zastupnica stranke Centar, bila je naša gošća. Čuli ste informacije. Sljedeći tjedan nova sjednica saborskog odbora za financije vezano za aferu HNB, na kojoj bi se trebao pojaviti i sam guverner i odgovarati na pitanja, a oporba kreće i u opoziv ministra Horvata zbog nefunkcioniranja, odnosno propusta u obnovi nakon potresa u Zagrebu i na Baniji.